Janica Kostelić, osmi put ove sezone, najbolja u slalomu. Ministar Pankretić najavljuje povoljnije kredite poljoprivrednicima. Slavonsko-baranjski seljaci upozoravaju da je ovo najteža sjetva do sada. Zbog stanja na jugu Srbije sazvana zajednička sjednica jugoslavenske i srpske vlade. Prosvjednici u Kraljevu traže opću mobilizaciju kosovskih Srba. Hrvatska jedna od najtraženijih destinacija njemačkih turista. Booking povećan od 50 do 100%. Zlatnog medvjeda Berlinskog festivala osvojio film Intimacy Patrisa Šeroa. Dobro večer. Naša najbolja skijašica Janica Kostelić osmi je put pobjedila ove sezone u slalomu, danas održanom u njemačkom Garmisch-Partenkirchenu. Nitko do sad u povijesti svjetskog kupa, a odložena je 301 utrka, nije uspio zaredom dobiti 8 utrka u jednoj sezoni. Pa drago mi je jako zbog ove pobjede, nakon svega onoga što su u Hrvatskoj pisali da se prestajem skijati, da sam gotova je moja karijera i tak, da sam dokazala da sam se vratila i da opet mogu skijati po starom ko prije svjetskog prvenstva. Sama staza? Sama staza je bila, mislim, uvjeti su bili dobri, snijeg je bio dobar, ali je bila jako kratka i tu mislim dosta se gubi oni, mislim, prvih najboljih, jer nema ono toliko vremena da napraviš neku razliku, zato su i bile male razlike u prvom laufu, samo jednu stotinku iza Anje, još iza mene odmah dvije stotinke, druga cura, tako da bilo je jako teško, drugi lauf, bili su male razlike i svi su išli na full zbilja, tako da je bilo dosta teško ono, otpeljati kaj se najbolje može. Više o slalomu u Garmisch-Partenkirchenu u sportskom dijelu Dnevnika. Više od 1000 poljoprivrednika iz cijele zemlje nazočilo je izborne skupštini Hrvatskog seljačkog saveza u Molvama. Seljaci su jednodušni u ocjeni da je njihov savez presudan partner vladi u kreiranju agrarne politike. Hrvatski seljački savez, osnovan prije 2 godine, interesna je udruga s oko 30.000 članova, koja je uspjela ostvariti mnoge ciljeve u poboljšanju položaja seljaka. Čulo se na godišnjoj skupštini u Molvama u Koprivničko-Križevačkoj županiji. Bez vas se više ništa u hrvatskoj poljoprivredi ne može dogoditi. Postali ste partner o čijim mišljenjima mora voditi računa i vlada. Učinjeni su pozitivni pomaci, ali, dragi prijatelji, daleko je to od kraja, daleko je to od onoga što svi skupa očekujemo. Da bi se poboljšalo stanje u poljoprivredi, treba hitno donijeti zakon o zemljištu. Ministar poljoprivrede Božidar Pankretić najavio je pak da će u ovoj godini poljoprivrednicima biti dodijeljeni povoljni krediti, te da će se promijeniti modeli osiguranja zajmova. Pred nama su jasne reforme u Hrvatskoj koje trebamo učiniti. Glavna težnja u tom dijelu je da udruge, a posebice ova vaša, imaju direktni učinak u sprovođenju agrarne politike. Da vi odlučujete u tome koliki će poticaj biti i kako će se sprovoditi. Odgovornost je i na poljoprivrednicima da svojim dobrim namjerama pridonesu rješavanju mnogobrojnih problema, naglasio je ministar Pankretić. Za novoga predsjednika Hrvatskog seljačkog saveza ponovno je izabran Ivan Kolar. Bez više novca i boljih kredita za seljačka poljoprivredna gospodarstva nema budućnosti hrvatskog agrara. Istaknuto je na godišnjoj skupštini zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje u Virovitici. Zajednica je najavila svoje širenje na cijelu Hrvatsku, što će omogućiti da postanu još jači partner vladi. Ovo će biti jedna od najtežih proljetnih sjetvi, upozoravaju u zajednici udruga seljaka Slavonije i Baranje, jer, dodaju, od 353 tisuće hektara površina pod poticajima polovicu će, kažu, uzeti propali kombinati.
jer kombinati se saniraje, pa dokle će više i sanacija i on sa mnom dijeli kvotu. Pa tu nema više logike sa zdravim razumom. Doministar poljoprivrede istaknuo je da, premda bi se iz pogrešnoga tumačenja u medijima moglo zaključiti drugačije, država ne želi povratak mastodonata, ali... Pitajmo se ako upropastimo mlinove, mlinsko-pekarsku industriju, klaoničke sustave i neke druge, da sad ih ne nabrajam, kome ćemo mi, vi seljaci, prodavati? Uz to, čulo se na skupu, vlada je seljacima obećavala jeftinije uvozno gnojivo, no dobili su 40% skuplje INA-ino. Odnikuda se u ovom trenutku gnojivo ne može uvesti, jer Zapad je proljetnu sjetvu debelo već odradio i oni već vrše planove za jesensku sjetvu, a mi se motamo oko papira, oko poticaja. Stočari znaju da u svojim stajama nemaju ni jednog govedo zaraženo kravljim ludilom, ali pitanje je što se kupovalo i kupuje u mesnicama. Zajednica seljaka Slavonije i Baranje stoga predlaže da se hitno uništi sva uvezena govedina i junetina. Prošlo je 6 mjeseci otkako je Ministarstvo obrta sa županijama i bankama počelo potpisivati ugovore o kreditiranju poduzetništva. No 750 milijuna kuna o kojima se tada govorilo da će se plasirati u mala i srednja poduzeća još su većinom mrtvo slovo na papiru. Iako novac postoji, do njega poduzetnici teško dolaze. Samo u posljednjih pola godine poduzetnici su podnijeli više od 2500 zahtjeva za kredit. Razlog takvom interesu za program kreditiranja koji je ministarstvo nazvalo gruda snijega, prije svega su povoljni uvjeti. Kamate od samo 8%, ali i poček od 2 godine. No gruda snijega pogodila je tek 53 poduzetnika, koliko je naime do sada odobreno kredita. Do sad je na današnji dan odobreno 80 milijuna 864 tisuće kuna kredita. Ja očekujem intenzivno odobravanje u narednih 2 tjedna. Mi banke moramo natjerati da konkuriraju međusobno i u ovoj godini ćemo sklapati ugovore sa nekoliko banaka za područje jedne županije. U pravilu banke su više nego oprezne. Tražeći brzo dokumentacije, često dugovlače s odobravanjem ovih jeftinijih kredita, upućujući poduzetnike na vlastite skuplje kreditne linije. Unatoč tome dogovaraju se novi krediti. Naša kreditna linija za malo gospodarstvo, turizmu je najsvježija. Njezin okvir je 750 milijuna kuna. Kamata je 6,5%, jer 1% subvencioniramo mi i Ministarstvo turizma. Temeljna ideja je zapravo da oni koji se bave poslom u turizmu imaju kapacitete da ga i legaliziraju. Jer brojke nam govore da 19.000 ljudi ima više od 10 soba u turizmu, a da ni na koji način nisu legalizirali taj posao. Znači, mi pružamo ruku, dajemo jeftin razvojni kapital, ali istovremeno tražimo i zapošljavanje i tražimo ulazak bilo u obrt ili u trgovačko društvo. Novaca ima, no pretjerano administriranje i samo deklarativna spremnost u bankama ili županijskim uredima još uvijek su najveća prepreka i najupornijim poduzetnicima. Nedavne priče o pritiscima vlade na državne statističare kako bi frizirali podatke o rastu cijena ostale su na razini spekulacija. Državni je Zavod za statistiku, sviđalo se to kome ili ne, još jednom najtočnije što je mogao u brojke preslikao cijene, naš standard i potrošačke mogućnosti. Rast cijena nikoga ne ostavlja ravnodušnim, ni one koji ih u ime veće zarade dižu, ni one koji ih moraju računati u svoje troškove. Čak ni vlada nije prema cijenama ravnodušna, jer joj veća stopa inflacije diktira rast mirovina, zaštitnih kamata pa i državnih troškova. Stoga ne bi bilo čudno, ani prvi put u nas, da se pokuša igrom brojki situacija prikazati drukčijom nego što jest. No, naši izvori informacija tvrde kako statistici i ovaj put valja vjerovati. Dakako, drugo je pitanje je li uopće postojeći sustav izračuna inflacije dobar. Budući da ga je Državni zavod za statistiku odlučio promijeniti, reklo bi se da nije. Unajmio je naime stručnjak Zagrebačkog ekonomskog instituta te uzeo zajam Svjetske banke kako bi za koju godinu ili točnije do travnja 2003. imali način izračuna inflacije nalik ostalim europskim zemljama. No, dotada nemamo drugi i bolji metar za cijene, inflaciju i troškove života od postojećeg, a taj nam kaže da smo ovu godinu počeli relativno dobro. Cijene na malo porasle su u odnosu na prosinac za samo 0,1%, a cijene industrijskih proizvoda kod proizvođača čak su i pale za 0,7%. Istina, to je slaba utjeha onima koji sav svoj prihod troše na golo preživljavanje.
U sjećnju su naime troškovi života povećani, čak za 0,5%. Poskupjelo je najviše voće i povrće, a povećani su unatoč blagoj zimi i izdaci za grijanje. Ipak i vlada i središnja banka u ovoj godini očekuju rast cijena znatno blaži nego lani. Po njima inflacija ne bi smjela biti veća od 4,5%. Siječanj te prognoze čini vjerojatnima, ako ih, dižući svoje cijene, ne demantira državna INA. Irak je najavio osvetu zbog američko-britanskih zračnih napada. Saddam Hussein razmatra vojne mjere u slučaju ponovnih napada, a u Bagdadu se prosvjeduje protiv SAD-a i Izraela. U Gazi i Jordanu palestinski prosvjednici pozivaju Irak na osvetu te na snažni savez protiv Izraela i Amerike. Raketiranje Iraka izazvalo je i snažnu osudu islamskih zemalja, te protivljenje i kritike Rusije, Turske, Francuske, Kine, Norveške, Njemačka je ostala suzdržana. Egipat je izjavio da su SAD i Britanija učinile ozbiljan negativan korak, prosvjedima i kritikama reagirali su Iran, Jordan, Pakistan i Sirija. Mjesec dana od uspostave nove vlade u Washingtonu, George Bush želi spriječiti razvitak iračke obrane. Kako je rekao, napadi u petak bili su tek rutinska operacija. Vodeći demokrati i republikanci iz kongresa podupiru predsjednika. Irak razmatra osvetničke mjere protiv SAD-a i zemalja iz čijih baza polijeću saveznički zrakoplovi. Borit ćemo se u zraku, na vodi i na kopnu, saveznička agresija bit će promašaj, izjavio je Saddam Hussein. Na ulicama Bagdada prosvjedi oko 8000 ljudi okupilo se uz povike da džihadu ne predaju. Odnedavno, kako piše New York Times, iračka protuzračna obrana uspjeva precizno odrediti put savezničkih zrakoplova. U samo mjesec i po dana, Irak je više od 50 puta topnički napao savezničke izviđače i ispalio 14 raketa zemlja-zrak. Zona zabrane letenja na sjeveru Iraka stvorena je prije 10 godina. Saveznici su tada kao razlog zabrane naveli iračke napade na kurdske civile. Iračani ne smiju letjeti dalje od 36. stupnja sjeverne zemljopisne širine. Južno od 32. stupnja prije 9 godina uvedena je još veća zona zabrane letenja. Prije 5 godina proširena je sve do 33. sjeverne paralele. Razlog uspostave te južne zabranjene zone zaštita je šiitskoga puka na jugu Iraka. Tu južnu zonu redovito nadziru vojni zrakoplovi koji polijeću iz Kuvajta, Saudijske Arabije i snosača u zaljevu. Zabrana letova pokriva gotovo polovicu Iraka, a Bagdad zabranu nikada nije prihvatio. O točnom broju žrtava bombaškog napada na autobus u Podujevu još se nagađa. Prema nekim izvorima moglo bi ih biti više od 7. KFOR navodno zna koliko ih je, no odugovlači s objavljivanjem tog podatka kako se među Srbima na Kosovu ne bi izazvao još veći bijes, tvrdi Beogradski radio B92. U međuvremenu agencije javljaju o novim sukobima. U tampon zoni uz kosovsku granicu na protutenkovsku eminu naletjelo vozilo srpske policije. Poginula su trojica policajaca. Dobili smo informaciju da se novi tragični događaji dešavaju u Srbiji, da podivljali terorizam naprosto ne želi da uđe u bilo kakav normalan dijalog i da postoje ljudi koji jedino bombama i puškama mogu da pregovaraju. Kako je najavljeno, najviši dužnosnici Jugoslavije i Srbije sastaće se večeras u Beogradu kako bi razmotrili najnovije incidente u zoni sigurnosti između Srbije i Kosova. A napetosti među srpskom zajednicom na Kosovu i dalje rastu. U Nišu i Kraljevu također prosvjedi, i to protiv KFOR-a. Na skupu u Kraljevu prosvjednici su zatražili objavu opće mobilizacije Srba na Kosovu i osnivanje dragovoljačkih odreda. U tišini s upaljenim svijećama tisuće se Srba okupilo u Gračanici, protestirajući protiv nedavnog napada bombom na srpski autobus. Dok Palestinci pokapaju svoje žrtve, poginule u svakodnevnim sukobima s Izraelcima, na adresu najvišeg izraelskog suda stigla je kritika skupine za zaštitu ljudskih prava. Izraelski sud nakon samo 8 godina zatvora oslobodio izraelskog doseljenika. Blaga kazna za ubojstvo Palestinca. U obrnutim slučajevima to ne ide baš tako, kazne su znatno strože. U dobrom raspoloženju, barem pred kamerama, bivšeg izraelskog premijera Ehuda Baraka čini se čeka još iznenađenja u njegovoj laborističkoj stranci. Barakov prijedlog za ulazak u koaliciju s Likudom laboristi odbacuju sve dok Ariel Sharon ne izađe s konkretnim smjernicama. Vodenim topovima i suzavcem, malezijska je policija rastjerala stotine ljudi okupljene u znak prosvjeda protiv suđenja oporbenim čelnicima. Očevici svjedoče da je uhićeno 6 osoba i dodaju ozlijeđenih čini se nije bilo. Američka je mornarica lokalizirala potonuli japanski ribarski brod u koji je udarila američka podmornica Greenville.
Na žestoke kritike rođaka poginulih Japanaca, američka je mornarica obećala opširniju istragu, posebice zbog nekolicine civila koji su na Greenvilleu bili u trenutku sudara s japanskom ribaricom. Rezultati se očekuju u sljedećih nekoliko dana. U oči predstojeće sezone Hrvatska se intenzivno predstavlja na turističkim sajmovima. Ove se godine očekuje više od milijun Njemaca, za koje je Hrvatska jedna od najtraženijih ljetnih destinacija, istaknuto je na Minhenskom turističkom sajmu. Najčešće su postavljena pitanja o prometnicama i ponudi u odnosu na prošle godine. Dođite na naše more, Hrvatski je Jadran vaše najbliže more. Tako su njemački novinari i vodeći turoperatori shvatili poruku koju im je Hrvatska zapravo i željela odaslati neobičnim efektnim dizajnom svojega štanda. Već na samom početku svih je oduševio hrvatski štand jer simbolizira otvorenost, nema ograda, omogućuje jednostavnu komunikaciju posjetiteljima. A s druge strane, u stvari, on je samo nadogradnja izvanrednom zanimanju za Hrvatsku i stalnom rastu rezervacija. Svi veliki njemački turoperatori poput TUI-a, ITS-a ili Iderive bilježe povećanje bookinga u odnosu na prilično uspješnu prošlu godinu za više od 50%. I u hrvatskim kampovima, koji su već lani poslovali gotovo kao i prije rata, očekuju još više Njemaca. Mislim da će ova godina biti izvanredna za Hrvatsku, naravno ako bude lijepo vrijeme, ali prije svega zbog činjenice da je Hrvatska puno investirala u kampove. Njemački ADAC izradio je testovnu kartu za vožnju motorom po Hrvatskoj. Odjeknulo je to među konkurentskim zemljama jer njegov vodič čita oko 13 milijuna Njemaca. Kada je o cestama riječ, treba spomenuti da je novinare zanimalo hoće li se i kada obnavljati hrvatske prometnice. Ministrica Pave Župan-Rusković potvrdila im je da će Karlovačka i Kninska obilaznica do ljeta biti dovršene. Pa pitaju me uglavnom što smo novo napravili od prošle godine, s čime ćemo dočekati goste ove godine. Naravno, slažu se s nama da je Hrvatska definitivno jedna od njima najvažnijih destinacija. Mislim da svako odavde nosi jasnu poruku. Hrvatska je jedna od top destinacija svojom prezentacijom. Do sad su postojali svi, a sada možemo reći ovdje su Talijani, Austrijanci, Španjolci i Hrvati i svi ostali. I dok neke mediteranske zemlje kada je o bookingu riječ stagniraju, za Hrvatsku se to ne može reći. Ovdje drže da ona oprezno, ali kvalitetno proširuje svoju turističku ponudu, da su njezini prirodni resursi nemjerljivi s bilo kojom konkurentskom zemljom, te da je sve veći interes turoperatora za Hrvatsku zapravo očekivan. Iz Minhena za Dnevnik Senka Mošnja. Drugog dana boravka na jugu Hrvatske, kinesko gospodarsko izaslanstvo posjetilo je Korčulu. Oduševljeni ljepotom juga obećali su biti ambasadori našega turizma u Kini. Posjet kineskog izaslanstva gradu Korčuli nije slučajan. Grad Marka Pola ugostio je danas predstavnike zemlje čiju je kulturu upravo taj moreplovac približio zemljama Europe, pa tako i Hrvatskoj još u dalekoj prošlosti. Gosti iz Kine najviše su se zadržali ispred kuće Marka Pola, u koju zbog prilično lošeg stanja ipak nisu ulazili. Zasigurno i vi znate da vam je upravo iz Kine Marko Polo donio špagete, pa ih danas imate više vrsta nego mi, kazala je u šali u opuštenoj atmosferi šećući ulicama starog grada Korčule gošća iz Kine. Ali je učinio jednu veliku grešku što nije donio ni štapiće ovdje u Evropi. Zato sada vi jedite špagete sa viljuštima. Posjet kineskog izaslanstva jugu Hrvatske i upoznavanje s bogatstvom povijesnog nasljeđa ovog kraja trebao bi, očekuje se, rezultirati plodonosnijom turističkom suradnjom dviju zemalja. U večernjim satima gosti iz Kine su iz Dubrovačke zračne luke otputovali u Zagreb, gdje sutra počinje radni dio njihova boravka u Hrvatskoj. Izaslanstvo HSLS-a proteklih je tjedan dana boravilo u Briselu i Berlinu. Imali su sastanke u Vijeću ministara Europske unije te Europskoj komisiji, a u Njemačkoj su posjetili Bundestag. U Bundestagu, izvijestila je Adlešić, hrvatski su liberali razgovarali ne samo sa svojim kolegama liberalima, nego i s predstavnicima drugih stranaka koje podupiru Hrvatsku pri ulasku u Europsku uniju. Hrvatskoj se zamjera administrativna sporost koja koči dolazak stranih ulagača u našu zemlju. Na sam dan prosvjeda u Splitu stranačko izaslanstvo boravilo je u Ministarstvu vanjskih poslova u Berlinu, pa je Njemce veoma zanimalo koliko će Hrvatska biti sigurna za strane turiste. Mi smo govorili da se zapravo radi o sasvim demokratskim procesima u Hrvatskoj, u kojoj svi imaju pravo prosvjedovati, koji nisu zadovoljni, pa i biti grubi prema vlasti, ali ne ugrožavati
sigurnost zemlje i promet. Novinara je zanimalo je li joj u ovih jedan dana netko iz Hrvatske možda faksom uputio pismo generala koje je od proteklog tjedna stajalo zatvoreno na njezinom stolu. Kad pismo otvorim, onda možemo razgovarati, ali koliko sam doznala, svi u Hrvatskoj su ga već imali prilike pročitati. HSLS se u događajima koji su protekli tjedan obilježili Hrvatsku potvrdio kao središnja stranka i pouzdan koalicijski partner, istaknula je to Adašić, te dodala da ne želi komentirati prosvjed pod nazivom Za mir i demokraciju, koji će se sutra održati u Zagrebu, jer za njega nije niti znala, a nedjelja nije dobar dan za prikupljanje informacija. U Orahovici je održan mirni prosvjedni skup pod nazivom Svi smo mi Mirko Norac. Okupilo se nekoliko stotina ljudi radi, kako su istaknuli, obustave progona hrvatskih branitelja, dok se ne donese odgovarajući zakon koji bi riješio to pitanje. Mi ne želimo rušiti hrvatsku državu koju smo stvorili, već samo upozoriti na pogreške vladajuće strukture demokratskim sredstvima od javnih prosvjeda do građanskog neposluha, poruka je sa skupa. Ivan Vekić pita jesu li ovu državu stvorili hrvatski branitelji ili predstavnici sadašnje vlasti. Nitko ne osporava da je sadašnja vlast legitimna, ali nije u tome problem. Problem je u sljedećem, da oni placet hrvatskog naroda nisu dobili za politiku koju provode, a to je politika Carle del Ponte, Curofa, Boda Hombaha i belosvjetskih protuha, ne mogu ih se sada svih sjetiti kako se zovu. Zato nisu dobili placet hrvatskog naroda i mi im to ne dozvoljavamo. Petar Kačunko ističe da su Hrvati vodili obrambeni rat i da se ne mogu teretiti za ratne zločine u trenutku kada se aboliraju ljudi koji su okrvarili ruke. Predsjednik Mesić dužan je štititi interese hrvatskog naroda, što sada nije slučaj. Mirko Norac nije samo branio Liku, on je sinonim domovinskog rata, zaključuje Kačunko. Ovdje se želi slomiti kralježnica domovinskog rata i to im se neće dopustiti. U akciji Moj glas za pravnu državu pripadnici nevladinih udruga prikupili su jučer i danas u Zagrebu oko 10.000 potpisa na izjavu za javnost u kojoj se zauzimaju za kulturu mira i nenasilja. Akcija je, podsjetimo, organizirana uoči sutrašnjeg skupa na Trgu bana Jelačića pod nazivom Jedan sat za pravnu državu. U Obrovcu i Križevcima održani su izvanredni izbori za gradska vijeća. Nakon krize gradske vlasti u studenom prošle godine, Križevčani su na stotinjak biračkih mjesta glasovali za 26 vijećnika između 192 kandidata 8 političkih stranaka. Kandidate su istaknule koalicije SDP-a i HSLS-a, HNS-a i LS-a, te HDZ, HSLS, HSP i HSP 1861. Do 16. sati na izbore izašlo 30% od 18.000 birača. Na izbore za 20 vijećnika gradskog vijeća Obrovca do 18. sati glasovalo 33% od 4165 upisanih birača. 15 se vijećnika biralo s 9 stranačkih i nezavisnih lista, a 5 iz izbornih jedinica. Izbori su protekli bez izgreda. U povodu smrti stožernog generala Hrvatske vojske i saborskog zastupnika Zvonimira Červenka danas je osnovan odbor za pokop. Komemorativna sjednica održat će se u Hrvatskom saboru na dan pokopa generala Červenka. Premijer Ivica Račan obitelji Červenko uputio je brzojav sućuti. Sve nas je rastužila vijest o iznenadnoj smrti generala Červenka, časnog čovjeka, vojnika i domoljuba, čiji je neprocjenjiv doprinos obrani domovine i oružanim snagama zauvijek obilježio noviju hrvatsku povijest. Mlađim naraštajima hrvatskih vojnika general Červenko ostaće primjer predanog i profesionalnog obavljanja časničke službe, piše u Brzojavu. O odnosima antropologije i populacijske genetike govorilo se na znanstvenom skupu, odnosno 27. školi biološke antropologije. Na tom području vrlo je važan doprinos naših znanstvenika. Antropologija i populacijska genetika isprepletene su veoma povezane znanstvene discipline. Rezultati nekih proučavanja onoga što se biološkim, ali i nebiološkim putem prenosi s jedne generacije na drugu, predstavljeni su na ovome skupu. Ovogodišnje teme bile su vezane uz povijest i nastanak ljudskih populacija u različitim područjima svijeta. Naravno, i naši su znanstvenici dali doprinos temi. Naši otoci su veličanstveni modeli za studij mikroevolucije zbog toga što su naše zajednice više ili manje u međusobnoj reproduktivnoj izolaciji kroz stotine godina.
Zahvaljujući postojanju župnih knjiga u mogućnosti smo rekonstruirati obitelji pojedine, vidjeti kako se ljudi međusobno žene, da li se javljaju neke bolesti u tim zajednicama. Svojim su naglim razvojem i genetika i antropologija postale temelj proučavanja društvenih i zdravstvenih problema. Humana se genetika sve više primjenjuje u praksi. Na primjer, poznavajući uzrok neke bolesti, mi se u medicini tim znanjem koristimo kao prevencijom. Kontroliramo razvoj bolesti. Svrha skupa antropologija i populacijska genetika nije bila samo znanstvena, nego i obrazovna. U školi su sudjelovali i studenti, poneprije oni s novonastalog studija antropologije pri Filozofskom fakultetu. Večeras će se u Berlinu dijeliti zlatni i srebrni medvjedi. Žiri 51. Međunarodnog filmskog festivala objavio je prije službenog zatvaranja imena nagrađenih. Intimacy, film francuskog redatelja Patrisa Cheroa, snimljen na engleskom jeziku, proglašen je najboljim i njemu će pripasti zlatni medvjed. Dvosatna priča probudila je veliko zanimanje javnosti zbog eksplicitnih i dugačkih scena vođenja ljubavi. No, redatelj ističe kako nije riječ samo o seksu, već je to film o intimnosti i emocijama. Novozelanđanka Kerry Fox glumi preljubnicu koja se svake srijede sastaje s ljubavnikom u malom londonskom stanu. Zbog te uloge na Berlinalu proglašena najboljom glumicom. Srebrni medvjed za najboljeg muškog glumca pripašće Benicio del Toro. On u Trafiku Stevena Soderberga glumi policajca koji se bori protiv trgovine drogom. Tamo je uloga ove godine priskrbila i nominaciju za Oscara. Najboljim je redateljem u Berlinu proglašen Lin Shenshen za film Battle of Beauty, ljubavnu priču smještenu u Tajvan neposredno nakon završetka Drugog svjetskog rata. U Županji se već 34 godine zaredom održava manifestacija tradicijske kulture Šokačko sjelo. Običaj je da sjelo otvore županjski konjanici koji obilazeći grad pozivaju županjce na pokladno ludovanje i desetodnevno druženje uz tradicijsku pjesmu, ples i običaje. Slavonio, Slavonio, dok ti ime traje. Tako su i ove godine u stare nošnje odjeveni jahači, ali jahačice, vratili vrijeme barem pola stoljeća unazad. Na županjskim ulicama ponovno konji i sva ljepota Slavonije koje više gotovo i nema. Tek u ovakvim prigodama odjevaju se tkane rekle, prsluti s ogledalcima, šlingane rubine i nose šeširi s dukatima. I konji su posebno urešeni. I baš zato su važne ovakve manifestacije poput Šokačkog sjela, jer čuvaju od zaborava svu ovu tradicijsku vrijednost i bogatstvo. Povorka konjanika zastaje u pojedinim dvorištima. Tu ih časte pokladnicama i rakijom za dobro raspoloženje, a toga i pjesme ne manjka. I zato županjci pjevaju. Poklade su poklade da pjevaju lole, a korizma da se babe mole. A korizma da se babe mole. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Kaj ima novoga? A niš, tu je sve super. A sunce? Hej, Simpići, imam vijesti za vas. Od sad Simpa ima roaming. Možete zvati doma i sa svojih telefona. Pijanica, kaj ima novoga? Misliš što piješ? Poštovani gledatelji, dobra večer. Kao što ste već čuli na početku dnevnika, sportska je vijest dana nova osma uzastopna pobjeda Janice Kostelić u slalomu za svjetski kup. Iz Garmisch-Partenkirchena javlja se Drago Ćosić.
Janica Kostelić je danas u Garmisch-Partenkirchenu upisala novu stranicu za povijest svjetskog skijaškog kupa. Nikada, naime, u 34 sezone tog natjecanja jedna skijašica nije pobjedila 8 utrka za redom. Janica je nakon prve vožnje zaostajala 1/100 sekunde za svjetskom prvakinjom Anjom Persson. Šveđanka je međutim u drugoj vožnji pala i Janica je tako još jedan put došla do najviše stepenice pobjedničkog postolja. Izvrsnim drugim nastupom do nje se probila Christelle Sayoni, treća je bila Austrijanka Karin Köller. Najveća Janičina suparnica za ukupnu pobjedu u svjetskom kupu Renate Gecu, puno sitnih pogrešaka na drugoj strazi, na kraju je završila na 21. mjestu. Kostelić sada i dalje vodi ukupno poretku svjetskog kupa, 117 bodova za njom zaostaje Renate Gecu, a 232 francuskinja Režim Kavanju. Sljedećeg vikenda nastavljaju se natjecanja u Hrvatskoj nogometnoj ligi. No prije svih, zaostali su susret 18. kola u Zagrebu odigrali hrvatski dragovoljac i Osijek. Jesenski je prvak, unatoč problemima, u Sige došao po tri nova boda s kojima bi se od pratnje odvojio na čak 7. S druge strane, iz hrvatskog su dragovoljca najavljivali pobjedu i bijeg zna prvenstvene ljestvice. No prikazana igra u prvom dijelu nikog nije oduševila. Bilježimo tek po jednu prigodu s obje strane. U 23. minuti, nakon velike gužve u 16. gostiju, udarac Spomenka Bošnjaka Vladimir Balić efekt ne obranio. Osijek je uzvratio preko Marija Prišća, koji je prošao nekoliko domaćih igrača, ali mu je u završnici ponestalo koncentracije. Drugo je poluvrijeme ponudilo nešto kvalitetniji nogomet. U 51. minuti Balatinac je odlično prsima spustio za Mitua, ali Osijekov napadač nije bio precizan. Nagovještaj gola vidjeli smo u 58. minuti. Novaković upošljava Gulića, a vratar Osijeka drugi put spašava svoja vrata. Ono što je propustio Gulić nije u 71. Spomenko Bošnjak. Primljeni gol natjerao je goste da krenu na sve ili ništa, ali iz nekoliko prigoda nisu bili uspješni. Ovom pobjedom hrvatski je dragovoljac na ljestvici prestigao Rijeku i sada je 9. Osjećani su ostali vodeći s 4 boda prednosti ispred Dinama, te 7 ispred 3. Hajduka i 4. Zagreba. 17. kolo muškog odbojkaškog prvenstva donijelo je i derbi. Prvi i drugi na tablici, Mladost i Rijeka. Utakmica je i pokazala, bila je neizvjesna, naročito u prvom i trećem setu, ali ukupno završila je s 3-0 za Mladost. Rijeka je imala svoje šanse, kažem, i u prvom i u trećem setu, međutim, onim presudnim trenucima kad se lomio rezultat, oba puta Mladost je bila uspješnija, prvenstveno zbog visokog bloka, organiziranije igre i, rekao bih, ipak koncentriranijih napadača. 26-24, 25-19, 27-25 i Mladost s ovom pobjedom učvršćuje prvo mjesto na tablici, Rijeka ostaje druga s 3 poraza u prvenstvu. Skijašice su nastupale u Njemačkoj, a muškarci su drugi slalom zaredom odvezli u japanskom Shiga Kogenu. Poslije jučerašnjeg slavlja i danas je najbolji bio Francuz Pierrick Bourgeois, ispred Austrijanca Schilhegera i Slovenca Jure Košira. Poslije 8 utrka u poretku slalomaša vodi Benjamin Reich, koji je danas zauzeo 6. mjesto. U ukupnom poretku svjetskog kupa i dalje je najbolji Herman Mayer, ispred sunarodnjaka Reicha i Schilhegera. Na svjetskom prvenstvu u nordijskom skijanju podijeljena su odličija u ženskoj trkačkoj kombinaciji. 15 km klasičnim i 5 km slobodnim stilom najbrže je istrčala Finkinja Virpi Kuitonen. Druga je bila Ruskinja Larisa Lazutina ispred brončane sunarodnjakinje Olge Danilove. Amerikanka Stacy Dragila popravila je svoj svjetski rekord u skoku s motkom u dvorani. Preskočila je 4 metra i 70 cm, što je 7 cm više od staroga rekorda. Dodajmo ovomu i vijest koju smo večeras dobili iz Birminghama. Na tamošnjem dvoranskom mitingu svjetski rekord na 3000 metara oborila Rumunjka Gabriela Szabo. 12 godina star rekord Nizozemke Elly van Hulst iznosio je 8 minuta 33 sekunde i 82 stotinke. Novi je 8:32.88. Bilo je to sve u ovim sportskim vijestima. Želimo vam i dalje ugodnu večer. Toni Martinčić, zvani Bulin, najomiljeniji je veterinar u svom kraju. Iako je rijetko u ordinaciji. Možda ste pomislili da naš doktor Bulin zanemaruje svoj posao. Ali to uistinu nije tako. Lipi moj Puli! A ki je reka da je bolji? Ali neće posao pobjeći za ne, doktore. HT Mobitel.
mala cijena slobode. Od sad, Benetton Dragon, 200 kuna po bojni. Allianz, snaga svjetskog osiguranja. Bonus kava, novosti s Franka. Vrhunska po kvaliteti, povoljnija po cijeni. Dobra večer. Pred nama je vjetrovita noć. Oblaci koji nam se ubrzano približavaju sa sjevera nošeni su vjetrom koji je u Srednjoj Europi danas puhao mjestimice brzinom i većom od 100 km na sat. Taj će hladan zrak u naše krajeve stići kao hladna fronta negdje oko ponoći, kada u gotovo cijeloj zemlji očekujemo naglo pojačanje vjetra. No do sredine sutrašnjeg dana ta će hladna fronta napustiti Hrvatsku, pa će opet jačati utjecaj anticiklone sa sjeverozapada. Ona će u većem dijelu Europe donijeti djelomice ili pretežno sunčano, s temperaturom uglavnom od 5 do 12 stupnjeva, a osjetno hladnije s mjestimičnim snijegom bit će samo na sjeveroistoku kontinenta. Kao što smo najavili, pred nama je vjetrovita noć. U unutrašnjosti će puhati većinom umjeren sjeverni vjetar, a na Jadranu umjerena i jaka, a mjestimice i olujna bura. U sljedećih 12 sati najjače udare bure očekujemo u Velebitskom kanalu i u većem dijelu Dalmacije. A sutra ponovno većinom sunčano, uz malu do umjerenu naoblaku. Do kraja dana vjetar će posvuda oslabjeti. Temperatura zraka sutra će biti slična današnjoj ili malo niža. U unutrašnjosti ujutro većinom između minus 2 i plus 2 stupnja, uz obalu od 3 do 7. Najviša dnevna u unutrašnjosti od 4 do 8, na Jadranu od 7 do 13. U iduća tri dana bit će djelomice sunčano uz promjenljivu naoblaku. Od utorka na srijedu očekuje se prolazno na oblačenje, a mjestimične kiše bit će uglavnom na Jadranu. U četvrtak lagani porast dnevne temperature zraka. I na kraju još jednom upozoravamo na jaku buru koju noćas očekujemo na Jadranu. Hvala na pozornosti i doviđenja.